Muzej Međimurja Čakovec djeluje unutar kompleksa Starog grada u centru grada Čakovca. Čakovečki Stari grad najveći je profani spomenik Međimurske županije i ima status zaštićenog nepokretnog kulturnog dobra od nacionalnog značenja za Republiku Hrvatsku. Bogati fundus muzeja obuhvaća arheološku, povijesnu, kulturno-povijesnu, umjetničku i etnografsku građu, te ovaj mali regionalni muzej broji 53 zbirke s ukupno 31.000 inventiranih predmeta. Unazad desetljeće i pol, zahvaljujući mogućnosti korištenja financijskih sredstava iz EU fondova, Stari grad u graditeljskom smislu, kao i sam muzej u strukovnom smislu, prošao je pravu transformaciju izgleda i rada. Najvažnijim projektom, završenim 2021. obnovljena je i revitalizirana fortifikacija Starog grada u kojoj je osnovan i opremljen novi muzej nematerijalne baštine pod imenom Riznica Međimurja. Trudimo se pomaknuti granice klasičnog postava i implementirati nova muzeološka rješenja koja traže od posjetitelja više angažmana u otkrivanju prezentiranog. Muzej je kombinacija najnovijih tehnologija i izloženih stvarnih predmeta u najboljem omjeru, te u njemu mogu uživati i starije i mlađe generacije podjednako. 2022. Hrvatsko muzejsko društvo nagradilo je muzej za najbolji stalni postav u Hrvatskoj. Muzej organizira izložbe, manifestacije, edukativne radionice, predavanja i aktivno sudjeluje u kulturnom i društvenom životu našega grada. Brinemo o našoj baštini i naš moto je gdje prošlost poprima novu dimenziju. U muzeju je ostvarena prilagodba za osobe s invaliditetom s naglaskom na osobe smanjene pokretljivosti, te posebno za slijepe i slabovidne. Kad ne vidite, uskraćeni ste za mnoge informacije, a onda i doživljaje. Zato mi je drago da konačno u Hrvatskoj imamo muzej koji je pristupačan, u kojem se ja kao slijepa osoba mogu samostalno kretati i pregledavati eksponate. Muzej Međimurja je među prvima u jednom malom gradu omogućio da vidimo povijest. Od otvaranja novog kompleksa primjetna je veća posjećenost. Sam kompleks živi svakodnevno, što dotad nije bio slučaj. Značaj ovog projekta za turizam Međimurske županije i grada Čakovca je ogroman, s obzirom na povećani priljev turista. Izuzetno mi je drago da se dugogodišnje lončarsko umijeće moje obitelji čuva ovdje. Muzej ulaže izuzetan napor u očuvanje i prezentaciju zavičajne kulturne baštine i nematerijalne baštine Međimurja. Ulažemo trud u edukaciju mlađih naraštaja te potičemo likovno stvaralaštvo kroz brojne programe koje provodimo u sklopu muzejske djelatnosti.